posljednjim informacijama iz grada Visa, korona okolnosti odgađaju tradicionalne otočke manifestacije, pa će se viška regata ipak održati sljedeće godine. Evo, još dan danas, evo, 10. mjesec, grad Vis je slobodan od koronavirusa. Mi smo u onom prvom valju koji je zadesio Republiku Hrvatsku i pandemija koja je zadesila čitav svijet, imali najrigoroznije mjere što se tiče koronavirusa. Zaustavili smo bili sve građevinske radove i to se pokazalo dobro. Ljudi su bili odgovorni i spremni smo dočekali turističku sezonu koja se odradila, eto, ja bih rekao uspješno kakva je situacija bila, pogotovo 7. i 8. mjesec. Evo, kao što vidimo danas u Republici Hrvatskoj imamo registrirani 542, najviše do sada. Sljedeći tjedan je trebala biti i 76. viška regata. Mi smo kao stožer civilne zaštite grada Visa dali preporuku da se to ne dogodi, da se ona odgodi za sljedeću godinu. To nam je jako žao. Viška regata, eto, 76. godina bi bila da se ovdje događa, ali na prvom mjestu je normalno sigurnost i zdravlje ljudi. Mi znamo da ovdje u gradu Visu starosna struktura je jako velika, da imamo dom za starije osobe koji ima 77 korisnika i smatrali smo kao stožer da budemo odgovorni do kraja, da se odgodi ta regata. Jako nam je žao zbog svih sudionika koji vole posjetiti. Ta regata je, ja bih rekao kako je mi nazivamo, sebatina ovog nautičkog turizma ovdje u gradu Visu. Ispričavam se svima onima koji su eto zakinuti za ovu regatu, ali mislim da svi zajedno, ako budemo ovako odgovorni, da možemo sačuvati grad Vis, a i našu Splitsko-dalmatinsku županiju.